Poštovane hrvatske braniteljice i hrvatski branitelji, poštovani predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, roditelji i obitelji poginulih hrvatskih branitelja. Evo, meni je uistinu čast da vas mogu danas ovdje zajedno sa svojim zamjenikom pozdraviti u Velikoj vijećnici Požeško-slavonske županije u ovom našem sad već tradicionalnom okupljanju u prigodi evo i jučerašnjeg praznika kojeg smo proslavili, to je Dan oružanih snaga Republike Hrvatske, Dan Hrvatske vojske i Dan Hrvatske kopnene vojske, ali isto tako jednog velikog državnog praznika Republike Hrvatske, Dana državnosti kojeg obilježavamo 30. svibnja. Prije 32 godine na jučerašnji dan brojni hrvatski branitelji okupili su se na stadionu nogometnog kluba Zagreb u Kranjčevićevoj i izvršili prijavak i dali prisegu prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu u trenucima kada se ponovno rađala i stvarala neovisna i suverena Republika Hrvatska. Sutrašnji praznik 30. svibnja, Dan državnosti, dan kad je konstituiran prvi višestranački demokratski izabran sabor te 1990. godine i kad je dr. Franjo Tuđman rekao onu svoju rečenicu, a ja ću je sad ovdje ponoviti, da je to bio prvi korak prema povratku hrvatskog naroda i njegove države, europskoj, civilizacijskoj, političkoj, gospodarskoj i kulturnoj tradiciji. Dakle, povratak ondje gdje je hrvatski narod oduvijek pripadao, u zajednicu europskih naroda. I evo, od početka ove godine Hrvatska je i ponosna članica Schengenskog područja zajedno sa 15 država članica Europske unije, čime se ispunio još jedan politički cilj Republike Hrvatske, a to je zapravo i povratak tamo gdje smo oduvijek pripadali, ali i biti u društvu i okruženju onih koji su najrazvijeniji u Europskoj uniji. Ja bih se evo i sa pozicije županice Požeško-slavonske županije željela zahvaliti svima vama što ste tih 90. godina prošloga stoljeća podnijeli onu veliku žrtvu, stavili sebe na raspolaganje ostvarenju tisućljetnog sna hrvatskog naroda, stavili sebe na raspolaganje i doktoru Franji Tuđmanu, izborili, izvojevali veliku pobjedu u Domovinskom ratu, obrambenom ratu u kojem je, nažalost, krvavo, ali izborena i Republika Hrvatska. Svima vama, majkama, očevima, djeci i obiteljima poginulih hrvatskih branitelja, jedno veliko hvala. Uvijek ću ponavljati da je žrtva koju ste vi dali zapravo najveća žrtva koja se mogla podnijeti u neovisnoj i suverenoj Republici Hrvatskoj. Isto tako, svima vama hvala što danas i 33 godine nakon prvog višestranačkog sabora, nakon početka Domovinskog rata Republici Hrvatskoj i te borbe za hrvatsku neovisnost, i danas zapravo stojite na braniku Hrvatske, radite da sve ono što se je događalo prije 30 godina ne padne u zaborav, na mlade generacije prenosite istinu o Domovinskom ratu i zapravo evo na neki način sudjelujete i u tom razvoju Republike Hrvatske u današnjem vremenu. Ja se uistinu nadam da će Hrvatska postati onako kako ste vi sanjali i da možemo u jednom trenutku reći da to je Hrvatska za koju smo se borili i koju smo željeli. Danas, evo, svi vi koji ste predstavnici udruga, još jednom iskrena dobrodošlica ovdje u Veliku vijećnicu Požeško-slavonske županije i obzirom da evo prije nekoliko tjedana imamo i novog predsjednika koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata, gospodina Tomicu Galovića, ja ću ga zamoliti da se i on kratko obrati prije nego što možda krenemo onaj ležerni dio sastanka i razgovor zapravo o potrebama koje vi kao udruge imate. Gospodine Galović, izvolite. Uvažena gospođo županice, ja vam se zahvaljujem u ime udruga proisteklih iz Domovinskog rata Požeško-slavonske županije, grada Požege. Zahvaljujem se gospodinu Ferdinandu, pozdravljam udrugu prije svega roditelja poginulih branitelja, sve vas predsjednike udruga proisteklih iz Domovinskog rata,
i sve članice koordinacije udruga, kao evo novo izabrani voditelj koordinacije, ne predsjednik, ja sam samo voditelj koordinacije. Smatram da je ovo što ste nas danas počastili u ovoj velikoj vijećnici izuzetno velika stvar, ja vam se na tome zahvaljujem. Time još jednom pokazujete koliko vodite računa o braniteljima, braniteljskoj populaciji i hvala vam na tome. Iskoristio bih ovu prigodu da se zahvalim i onima koji su se izborili da ponovo ovaj 30. svibnja bude naš dan državnosti. Jer evo, većina nas ili svi redom se sjećamo tog 30. svibnja 90. kako smo se onda osjećali, koji je entuzijazam bio u nama. Promjenom toga datuma došli smo u nekakvu, ajmo reći, apatiju. Prošlo je to nekako ispod radara, bih ja rekao. No vraćanjem ovog značajnog datuma na 30. svibnja, mislim da je nama sad svima ponovo dato do znanja da i Republika Hrvatska vodi računa o hrvatskim braniteljima. Jer ovo 30. svibnja je prvenstveno dan svih Hrvata, ali naročito hrvatskih branitelja. Stoga vam se još jednom zahvaljujem u ime koordinacije udruga što ste nas evo dan uoči 30. svibnja primili u svečanoj dvorani. Hvala vam svima.